Zaista si ne pridajemo dovoljno zasluga. Toliko se trudimo da stignemo tu gdje jesmo, samo da bismo se osjećali kao da još nismo tamo. Ovo je začarani krug koji vas može natjerati da jurite za sljedećim trenutkom umjesto da prihvatite koliko ste daleko stigli. Prihvatite zasluge za pokušaj. Prihvatite zasluge za svoj napredak. Sitnice su važne. Uvijek mislimo da uspjeh znači konačni rezultat, odnosno nagli iskok s mjesta na kojem jesi na mjesto na kojem želiš biti. Dječji koraci, mala postignuća i dani kada želite odustati mogu biti teški. Ali činjenica da se malo više trudite je ono što se računa. Ovo je znak za vas, znak da ne odustajete od sebe i znak nade. Odajte si priznanje. Pokušavate i posao je u tijeku. Svi umiremo na kraju. Zašto smo toliko zaokupljeni time kako izgledamo, kako izgledaju naši životi?